Pozdrav šestašima, evo nas ponovno na jednom video druženju gdje ćemo danas govoriti o programu za bojanje, odnosno crtanje. To je jedan jednostavni program koji se zove Paint ili na hrvatskom bojanje. Služi za stvaranje jednostavnih crteža. Danas ćemo mi upravo o tome govoriti. Pogledajmo malo sučelje, odnosno izgled toga programa. Počnemo od vrha. Na vrhu se nalazi jedna traka koja se zove naslovna traka. U desnom kutu naslovne trake imamo 3 standardna gumba. Gumb za zatvaranje prozora, odnosno isključivanje prozora. Gumb za smanjenje prozora, evo sada ćemo smanjiti, vidite sada je manji prozor, a sada ponovno kad kliknemo na taj gumb, maksimizirat ćemo prozor, odnosno povećat će se prozor. Klikom na znak minus, program seli na traku sa zadaćama, na ovu dolje traku. U desnoj strani ovoga programa imamo 3 gumba, gumb za spremanje, gumb za poništavanje zadnje akcije i gumb za poništenje poništavanja. Znači da ponovimo poništeno. Poslije toga imamo izborničku traku gdje samo imamo 3 prikaza, 3 izbornika, datoteka, početak i prikaz. Izbornik datoteka tiče se rada sa datotekama. To znači stvaranje novog dokumenta, nove datoteke, otvaranje već postojeće datoteke te spremanje, odnosno spremi kao. Razliku ćemo kasnije vidjeti. Zatim ispis datoteke, poslati datoteku elektroničkom poštom i tako dalje. Sad idemo malo na naš program da bismo počeli raditi. Kliknemo na početak, pojavit će se ova traka. Traka sa alatima. Ovdje imamo najčešće korištene alate. To su olovka, posuda sa bojom, pisanje teksta, brisanje, zatim imamo birač boje, povećalo i razne kistove, s tim da ovdje imamo nekakve gotove grafičke oblike. Ako želimo crtati, uzmemo olovku i pokušali bi crtati. Kliknemo lijevom tipkom miša, držimo pritisnutu lijevu tipku miša i dotle crtamo. Naravno da je ovako crtati jako nezgodno, vrlo teško, evo pokušavam čovjeka crtati, ali nije baš da mi ide previše od ruke. Evo, nešto smo nacrtali, nije bitno sada što. Dalje, ako crtamo nekav oblik, mi smo ovaj oblik zatvorili. Ovaj zatvorni oblik možemo ispuniti željenom bojom. Znači, odaberemo boju, na primjer plavu, odaberemo posudu sa bojom, vidite, odabrana je boja plava i onda ovu posudu ispemo ovdje. Znači, ta zatvorna krivulja bit će ispunjena bojom. Ali, ako mi pokušamo nacrtati neku zatvornu krivulju i malo nam ostane nedovršeno kao što je ovdje kod mene, onda ako bih ja želio ispuniti crvenom bojom, na primjer, gledajte što se desi. Tada će ova boja iz ovog zatvornog dijela kroz ovi otvor izići i sve će ovo obojiti. Pogledajte, evo ga vidimo. Sad, ovo nismo željeli da nam se desi. Stoga ovu zadnju akciju možemo poništiti. Kako? Ako kliknemo ovdje na poništi, poništavamo zadnju akciju. Ako kliknemo još jedan put na poništi, poništavamo akciju ispred toga. Vidite, sad je to nestalo. A klikom na ponovi poništeno, ponovno on vraća ono gdje smo bili. Vidimo. Na taj način, ako smo nešto pogriješili, možemo to ispraviti. Pisanje teksta. Odaberemo ovaj znak, kliknemo i ovdje ćemo pisati tekst. Naš tekst. Boja je crvena zato što smo odabrali tu boju. Ovdje možemo podesiti, kad pišemo naravno, veličinu toga teksta i tako dalje. Dobro. Ako želimo nešto izbrisati, uzet ćemo gumicu i onda mi to pokušavamo brisati, ali ovdje kad smo odabrali gumicu, ovdje imamo veličinu gumice. Vidite, ovo je najmanja gumica, veća, još veća i najveća. Odaberemo najveću, zašto? Pa zato da bismo brže brisali željeno. Vidimo.
što je veća gumica, brže ćemo brisati. Iako postoji i drugi lakši načini brisanja, no o tome ćemo malo više drugi put. Nakon što smo isprobali sve te alate, evo možemo još samo pokazati ove gotove oblike. Kliknemo na zaobljeni pravokutnik, kliknemo, vučemo dokle želimo i otpustimo tipku miša. Strelicu želimo, kliknemo gdje želimo strelicu, držimo pritisnuto, vučemo dok nismo zadovoljni oblikom i veličinom. Evo naše strelice. Naravno, strelica je jedan zatvoreni oblik kojeg možemo ispuniti bojom, na primjer žutom bojom. Odaberemo žutu boju, odaberemo ispunu kantu s bojom, znači u kanti je sada žuta boja i kliknemo ovdje. I sada kada smo mi uradili taj naš uradak, ostaje nam zadatak samo spremiti. Imamo dvije opcije za spremanje. Spremi i spremi kao. Kada prvi put spremamo, sasvim je svejedno da li ćemo spremiti ovom naredbom ili ovom ovdje naredbom. Evo, kliknimo spremi. Sada nas pita gdje ćemo mi to spremiti. Spremit ću na moj disk C, u mapu škola, recimo u mapu informatika i spremamo ovdje, neka se zove naslov dokumenta moj prvi crtež i kažemo spremi. Eto ga, spremljeno je. Sada, ako bismo mi na ovome crtežu radili neki dodatak, evo kao što smo sada, nešto smo novo dodali. Ako sada kliknemo spremi, kao što smo malo prije klikli, vidjeli ste, ako kliknemo sada, neće nas pitati nikakvo ime. Zašto? Zato što već postoji ime za ovaj dokument, a ime je koje? Moj prvi crtež. I svaku izmjenu koju god mi napravimo, evo još ćemo nešto dodati. Evo ga, ako kliknemo spremi, neće nas više nikako pitati ime, zato što ime postoji. Ali ako kliknemo spremi kao, on će nas uvijek iznova pitati ime, pa onda mi možemo ovdje dati neko novo ime. Evo možemo staviti moj drugi crtež. Evo ga moj drugi crtež. Evo ga spremi. Ako bismo sada ponovno klikli spremi kao, on bi nas opet pitao daj ime. A mi bismo rekli moj treći crtež. Iako je isti dokument i moj drugi crtež i moj treći crtež. Što je zaključak ove priče? Znači, kada prvi put spremamo, sasvim je svejedno da li klikli spremi ili spremi kao. Ako već imamo dokument koji smo otvorili, na kojem radimo i kojem smo dali neko ime, kasnije kad kliknemo spremi, uopće nas neće pitati više ime jer ime postoji. Ali ako kliknemo spremi kao, uvijek nas pita iznova i pruža nam mogućnost da spremimo pod drugim imenom ili pak na drugo mjesto. Kada smo mi završili s ovim dokumentom, evo na primjer ja ću zatvoriti, a sada želim ponovno pokrenuti program Paint bojanje. Želim nastaviti raditi na nekom postojećem dokumentu. Kliknemo datoteka, otvori i sada će se nama otvoriti jedan okvir, prozor, gdje mi trebamo odabrati, evo ga, što mi želimo odabrati. Evo, odabrat ćemo moj treći crtež. Otvori. Evo ga. I sad bi mi nešto radili, na primjer, brisali. Evo, to smo nešto izbrisali. Evo, ne moramo sve ni brisati. I sad, ako kliknemo spremi, hoće li nas pitati ime? Neće. Zašto? Zato što ime već postoji. Spremi. Evo, spremili smo. Na taj način, evo, mi smo malo demonstrirali način rada s ovim programom i to bi bilo za danas dosta.